u srijedu kada je Domovinski pokret uputio predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću i vladajućoj koaliciji jedan prijedlog koji je pomalo ostao ispod radara, riječ o jednoj prebitnoj temi i inicijativi. Dakle, Domovinski pokret vrlo jasno, uviđajući katastrofične rezultate popisa stanovništva, stanja, demografije i trendovi koji su prisutni u Republici Hrvatskoj, govorimo dakle o gubitku 400.000 ljudi u posljednjih 10 godina, uputio je prijedlog vladi za formiranje vlade nacionalnog spasa. Ali jednako tako da okupi oko sebe sve stručne, znanstvene krugove kako bi narodu i državi ponudili rješenje za ove teške, dakle, katastrofične rezultate. Nažalost, odgovor premijera i vlade je očekivan, razočaravajući po običaju, populistički, vrlo niske razine, gdje se zapravo bilda vlastiti ego i razmišlja se o vlastitom imidžu, a ne o stanju nacije i o svakom pojedinom čovjeku u ovoj državi. Doživjeli, dočekali jedan vrlo očekivani odgovor. Danas smo putem ove tiskovne konferencije htjeli reći da je očigledno da, imajući u vidu 10 godina, po 10 godina u kojima smo izgubili 400.000 stanovnika, da je Andrej Plenković na čelu ove države pola od toga, dakle 5 godina, dakle pola toga baštini on i njegova vlada, jasno je da HDZ, odnosno Andrej Plenković i njegova koalicijska vlada u ovakvom obliku nisu i ne žele biti dio rješenja, nego su da pače dio problema. Nemamo u Hrvatskoj odgovornu politiku, odgovornog premijera. Domovinski pokret je ponudio rješenje za koje smatra da je jedino ispravno u ovom trenutku, kao odgovorna stranka koja je stalo prije svega do opstanka hrvatskog čovjeka u Republici Hrvatskoj. Nažalost, u aktualnoj vladi nemamo sugovornika. To od danas pa u buduće određuje stav Domovinskog pokreta prema vladajućoj koaliciji. Više od nas, apsolutno u tom smislu, neka nitko ne očekuje ruke pomirenja, jer u izboru između katastrofe hrvatskog naroda i egzodusa i pokušaja konstrukcije dijaloga, jasno je da moramo odabrati ovo prvo, biti jasni u svom izričaju i jasni u opisu aktualnog trenutka, a on je, što god bi prenijeli danas, ništa drugo nego katastrofa. Koliko god se premijer trudio biti lijep, biti umiven, biti retoričan, biti pametan, staviti ruke ovako, iza svega toga se nažalost krije potop naroda i države.